spekulacioni špekulati uz keksi, predivni su prhki, jako aromatični keksići koji odlično pašu uz šalicu kave, uz čaj, ali odlično pašu i za božićne blagdane i upravo danas ćemo ih u tu svrhu i napraviti. Porijeklo su ovi keksići iz Nizozemske, no naravno u različitim dijelovima svijeta ljudi su radili nekakve svoje kombinacije, tako da se uz različite kombinacije sastojaka može postići različita tekstura ovih keksića. Mi danas radimo na recipeci način. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim recipeci receptima. Idemo napraviti naše špekulas kekse. Za ove keksiće, sve namirnice koje nam trebaju ja sam stavila ovdje ispred sebe. Znači, za početak maslac koji mora biti sobne temperature, moramo nasjeckati na male komadiće. Sjeckamo ga na komadiće čisto zato da bi se on lakše onako malo opustio nego kad bi bio na komadu. Znači, u kuhinski stroj ili ako nemate kuhinski stroj, slobodno ovo radite običnim onim električnim mikserom sa spiralicama za početak. Znači, maslac, šećer, vanilin šećer, jedna cijela vrećica, možete staviti i aromu vanilije, nema veze. Za početak ćemo ovo sve skupa izraditi dok ne postane onako jedna fina kompaktna masa. Kada nam ovo postane ovako fina jedna pahuljasta masa, dodajemo jedno cijelo jaje i nastavimo miksati kako bi se jaje spojilo sa tom smjesom. Kada nam se jaje lijepo spojilo sa ostatkom smjese, dodajemo polako i sve ostale suhe namirnice. Znači, imamo ovdje brašno, imamo obavezno pola žličice soli. Sol će baš onako pojačati taj fini okus, zato što stvarno ide dosta šećera unutra. Neću sve sastojke dorati odjedanput, nego otprilike na dva dijela. Znači, brašno i začin za medenjake. Znači, možete sami napraviti svoju kombinaciju začina, tako što ćete staviti žličicu cimeta, žličicu muškatnog oraščića, kardamona, ili možete kupiti gotovu kombinaciju začina za medenjake ili samo cimet. Znači, o vama ovisi koliko će ovi keksi biti aromatični. Znači, dodajemo polako sve te suhe namirnice i miksamo dok ne dobijemo finu jednu kompaktnu masu. I dok vam se ovo sve polako ovako umiksava, dodamo i malo hladnog mlijeka i naravno sve zajedno spojimo. Mjesto smo lijepo spojili, sada je vrijeme da ga prebacimo na ravnu površinu i da ga nastavimo raditi rukama kako bi postalo baš onako potpuno glatko i podatno. Znači, povrašnite si malo ravnu površinu i rukama ga idemo premijesiti. Tijesto se jako lijepo radi, znači i uopće se skoro ne lijepi zato što smo osigurali dovoljno brašna. Tijesto nam je postalo fino glatko i podatno, vrijeme je da sada odmori. Znači, podijelit ću ga na dva dijela, zato što stvarno ima dosta ove keks mase. I prije će se ohladiti kad ga razvojite na nekoliko dijelova. Znači, ako radite možda duplu dozu, onda svakako na 3-4 dijela podijelite. Uzmite si jednu prozirnu foliju i ovako lijepo formiranu kuglu tijesta zamotamo. I stavimo u hladnjak na nekakvih 30 minuta. Nakon toga tijesto ćete malo teže razvaljati nego recimo u ovom trenutku. Mogli bismo ga i sad razvaljati, ali s obzirom da je ovo tijesto u koje stvarno ide dosta maslaca, tijesto će se prilikom pečenja manje raširiti, onako otići u širinu i izgubiti svoju formu ako prije pečenja bude u hladnjaku. Također, sa hlađanjem postižemo to da keksići u konačnici nakon pečenja budu puno prhki. Nakon 30 minuta idemo u izradu špekulas keksa. Tijesto je odležalo u hladnjaku i vrijeme je da se bacimo na izradu naših keksića. Ravnu površinu opet posipati sa brašnom jer moramo ovo tijesto razvaljati, a ne želimo da nam se zaljepi. Ovako, neka tog brašna bude dosta. Tijesto malo obložimo sa brašnom sa svih strana, kako nam se naravno ne bi lijepilo. I za početak, znači, stavljamo ga na sredinu ove radne površine, dlanovima ruku ga utanjimo, a u biti što više možemo. S obzirom da je tijesto stajalo u hladnjaku, taj maslac u njemu se onako stisnuo, normalno prohladio, kako bi se lakše razvaljalo dlanovima svojih ruku, malo ga ipak ovako omekšajte, puno lakše će se tada razvaljati vajerkom. Na redu nam je valjak za tijesto, s obzirom da ćemo mi ove naše špekulas kekse napraviti tako da imaju onaj karakterističan uzorak kakvi špekulas keksi obično imaju, treba nam valjak za tijesto sa uzorkom. U biti trebaju nam ili modlice za špekulas kekse, a to su vam one male drvene modlice koje imaju u biti utisnut nekakav, najčešće je to božićni uzorak. S njima naravno možete raditi i klasične medenjake ili paprenjake. Ako nema te takve modlice,
mašnice. Poslužite se valjkom koji ima, evo, ovako nekakav uzorak na sebi, da li će to biti nekakav bilo kakav običan uzorak ili možda božićni uzorak, to bolje. Naravno, možete napraviti ove kekse bez apsolutno ikakvog uzorka, ali to onda nije to. Špekulas keksi u stvari su posebni upravo po tom svom uzorkastom dijelu od gore. Sada, kada smo s obzirom da ćemo raditi sa ovim valjcima koji imaju uzorak, moramo taj uzorak utisnuti u tijesto. Prije svega vam treba običan valjak, znači tijesto razvaljamo na nekakvu debljinu od jedno 7 mm debljine i tek sada prelazimo na razvaljavanje sa ovim valjkastim valjkom, kako nam naravno tijesto ne bi, odnosno keksići, ispali predebeli. Pokušajte tijesto što više formirati, znači na širinu valjka koji koristite. Dodatno površinu razvaljenog tijesta treba malo poprašniti kako nam se uzorak koji ćemo napraviti ne bi prilijepio za valjak. I sada uzimamo valjak za tijesto i samo sa jednim pokretom prevaljamo preko cijelog tijesta kako bi nam ostao uzorak. Znači morate pritisnuti dosta, znači dovoljno da taj uzorak ovako ostane vidljiv, a opet ne smijete pritisnuti prejako kako vam tijesto ne bi ispalo, odnosno keksić ne bi bio pretanak. Znači za ovo imate jednu šansu. Zato sam vam rekla da morate prije toga razvaljati sa ovim valjkom, jer nema ovdje popravljanja. Znači uzorak koji je ostao, ostao je, to je to. Keksiće sada moramo naravno izrezati na onu standardnu veličinu keksa. Meni je ovo puno jednostavniji način nego da sam išla raditi keksiće u modlice i najčešće radim sa, evo, upravo ovakvim valjčićem za tijesto. Možete naravno izrezati i sa nožem. Veličinu keksa, odnosno koliko će oni veliki biti, određujete sami. Znači, ako volite više da vam keksići budu sitniji, onda ih jednostavno izrežite sitnije. Naravno, možete keksiće izrezati i sa okruglim kalupom pa ćete dobiti okrugle keksiće. Znači, stvarno to je sve na vama. Kada smo sve keksiće razvaljali, stavimo ih na limove za pečenje, oni moraju biti obloženi papirom za pečenje, tako se naši keksići neće lijepiti za podlogu na kojoj se peku. I naravno svakako ostavite mali razmak između ovih keksića kako se prilikom pečenja ne bi slijepili jedan za drugi. Ako prilikom ovog rezanja i oblikovanja primijetite da su vam rubovi ovako ostali neuredni, sve se da popraviti, znači jednostavno ih odrežite i svi ovi ostaci koji su ispali, a da nisu dobri, njih ćemo zamijesiti sa ostatkom tijesta i naravno iskoristiti apsolutno svaki dio koji smo napravili. Kada kupujete i nabavljate ove valjke za tijesto sa uzorkom, znači njih stvarno ima svakakvih, vodite računa samo o tome da vam ova udubljenja na njima budu dovoljno urezana kako bi se taj uzorak uopće vidio na površini ovih naših keksa. Druga stvar koju je bitno da znate je to da ako radite keksiće sa praškom za pecivo, morate znati da će se ti keksići nakon pečenja usred djelovanja praška za pecivo u tijestu promijenit će svoj oblik. Znači keksići će se raširiti i malo u širinu i malo u visinu, a to automatski znači da će se površina kolača promijeniti, odnosno uzorak će vam se izgubiti, pogotovo ako imate valjak koji nema dovoljno velika udubljenja i koji nije ostavio baš ovako malo veći i malo, kako bih rekla, dublji, odnosno viši taj uzorak na sebi. Znači svakako vodite računa o te dvije stvarčice. Zato su možda oni, kao što sam rekla, kalupići na početku priče jako dobra opcije, zato što ti kalupi imaju puno veće udubljenje na sebi, pa će vam bez brige naravno ostati taj uzorak vidljiv i nakon pečenja, odnosno deformiranja kolača uslijed topline kojom se on peče. Druga stvar koja je sad evo vezana uz ovo da li koristiti prašak za pecivo ili ne, je činjenica da meni, evo, iskreno po mojem iskustvu, keksići sa praškom za pecivo u odnosu na ove bez praška za pecivo doista nema nekakve velike razlike u teksturi tog kolača. Također nema velike razlike ni u okusu tog kolača, odnosno nema velike razlike u njegovoj prhkosti. Ovi sa praškom za pecivo ipak se malo se nakon nabubre, malo se nadignu i onako su, a mogli bi reći, podahniji kada se zagrije. Više se taj keks mrvi, pogotovo nakon što ostoji, dok ovi bez praška za pecivo više su baš onako krckavi i malo tvrđi. Ali jednaki, apsolutno jednaki je okus, pa vi sami odlučite kako ćete raditi svoje špekulas kekse. Svi naši špekulas keksi poredani su u limove, znači sve sam izrezala, sve je lijepo složeno i spremno je za pečenje. Pešica neka vam bude zagrijana.
na 180 stupnjeva ako koristite pečnicu, običnu pečnicu na vrući zrak. Ako koristite pečnicu sa ventilatorom, kao što evo ja danas koristim, onda je zagrijte na 150 stupnjeva, zato što ventilator ipak peče malo onako jače, ali omogućava to da se ispekuje, evo, kao što vidite, tri lima odjedanput. Bitno je da ove kestiće ne prepečemo, oni se peku 12 minuta na ovoj temperaturi koju sam rekla i tada ćete vidjeti kako iz vaše pečnice, iz vaše kuhinje miriše savršeno. Božično. I evo ga, naši špekula s keksi su gotovi. Predivno miriše, znači cijela kuhinja je po tom finom mirisu onog začina za medenjake koje smo stavili unutra i upravo po tome su ovi keksi specifični. Kada ih izvadimo iz pečnice, kekse moramo ostaviti da se potpuno ohlade na ovim pladnjevima, na limovima na kojima su se pekli, zato što su neposredno nakon pečenja jako mekani, nema šanse da ih maknete sa lima. Čim se oni dovoljno ohlade, postaće onako tvrdi, fino onako prhki, upravo onakvi kakvi špekula s keksi trebaju biti. Upravo zahvaljujući činjenici što nismo stavili prašak za pecivo u ove kekse, vidite i sami da se ovaj uzorak lijepo zadržao i nakon pečenja. Ne vidi se ovaj uzorak baš jako, ali vidi se dovoljno da špekulas keksi budu prepoznatljivi upravo po onome što ih čini njima, u taj uzorak koji možete vidjeti od gore. Nakon što nam se svi keksići potpuno raslade, lijepo ćemo ih pospremiti u kutije s poklopcem i tamo ćemo ih čuvati do posluživanja. Ovo su fini, nakon tvrdi prhki keksi, stvarno mogu dosta dugo stajati. Znači, idealno su za pripremiti za blagdane nekoliko dana unaprijed i da se onako fino uzimate i grickate kad vam dođe volja. Ma ne morate ih samo ni za blagdane, bilo kad, uz čaj, uz kavu, savršeni su. Probajte napraviti svoje špekulas kekse što prije, pišite mi u komentarima kako su vam ispali, da li su ovo se uopće svidjeli i naravno budite uz reci peci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!